Poštovani gledatelji, dobar večer. Evo nas u još jednim hrvatskim povijesnim istinama. Pomalo smo se navikli na državu u smislu državotvornosti i samostalnosti, tako da počesto kad se piše o povijesti naših krajeva, zatomljuje se ona povijesna istina koja je stoljećima označavala dekroatizaciju. A ticala se svih mogućih društvenih i političkih relacija. E sad o tim relacijama o kojima se danas šuti, pomalo se i romantizira o tome, u hrvatskim povijesnim istinama detaljnije u razgovoru sa Slobodanom Prosperovim Novakom. Poštovanje, dobrodošli. Dobar dan. Kažem, navikli smo se na samostalnu državu, pa zato moram pitati što je recimo značilo u Dalmaciji živjeti pod talijanskom vlašću, Zagrebu pod austrijskom vlašću, Slavoniji pod Mađarima, jednom dijelu Hrvatske, dobrom dijelu Hrvatske jedno razdoblje pod Turcima. Gdje i u čemu se tad očitovalo i kako političko nasilje? Gledajte, političko nasilje, sad se nabrojali sve ove udove hrvatskog nacionalnog bića, već samim time je postojalo. Ali opet, moram reći ću odmah na početku, moramo biti objektivni. Bilo je razdoblja kada to nasilje i nije postojalo u tom ekstremnom obliku. Reći ću jednu epohu u kojoj je to nasilje ipak bilo nešto blaže. To je Dalmacija u vrijeme humanizma i renesanse. Dakle, Dalmacija konac 15. prva polovica 16. stoljeća. Venecija je tada funkcionirala kao jedna država građana, ali doista u modernom smislu, možda jedina tada u svijetu, gdje je biti Albanac, biti Grk, biti Hrvat, biti Slovenac. Nije bilo puno slabije nego biti netko kome je talijanski materinji jezik. Dakle, Venecija nije bila država Talijana. Jer Talijani tada postoji, Talijanita postoji, ali ona ne realizira se tako da proganja, ne znam, Hanibala Lucića ili Petra Hektorovića. Tu dvojicu nitko nije proganjao. Kao što ni naše umjetnike, Schiavone, pod tim imenom nije nitko proganjao. Mane našeg položaja dolaze naravno zbog toga što mi nemamo centar u svojim sredinama. Split je, kako kaže Lucić, u kutu. Recimo, jedan Hvar je, Lucić opet kaže, mornarima na putu, jer je tamo tvornica. Tamo se uređuju galije i tamo se živi. A u Splitu, gdje bi trebao pulsirati život, tamo živi nekoliko tisuća stanovnika, vrlo kroatiziranih, nema toga problema, ali ljudi koji nemaju moć, nemaju moć da osnuju sveučilište. Dakle, mi imamo podatak u našoj enciklopedistici da mi imamo u Zadru sveučilište od 14. stoljeća, ali opet treba biti realan. To sveučilište nije obrazovalo one ljude koje je trebalo obrazovati u 15. i 16. stoljeću. Oni se obrazuju u Italiji i mnogi od njih neki i drugdje možda, ali većina u Padovi, u Veneciji, neki u Rimu i tako dalje. Ali većina njih odlazi u inozemstvo zbog toga što su obrazovani u tim jezicima i ne vraća se većinom u svoju domovinu. Oni koji su u domovini djelovali, recimo je spomenuo sam Lucića, Hitorovića, pa vi nemate za njihove pa i Marulića, za njihove biografije podatke o njihovom velikom školovanju u inozemstvu. Oni su se školovali u svojoj zemlji, ne? Da. Mislim, ima ih neki koji su školi. Dakle, nije onaj mit o Veneciji koja kida naše borove, hrastove i tako. Naravno da postoji, jer će to se dogoditi kasnije, kada se pojavi talijanski nacionalni osjećaj u 18. stoljeću. U 18. stoljeću neće više hrvatski pisac biti voljen u Italiji kad piše na hrvatskom jeziku, to jest u Veneciji, kao Lucić, kao Hektorović, kao Mizoranić. Ne, pojavit će se Filip Grabovac, koji će u zatvor svršiti čim mu prevedu na talijanski prvi mali tekstić iz njegove knjige. Dogodilo se slučajno. Ne bi oni prevodili Hrvatu nekome tekst 1750. Ali su ga prijavili Sinjani. Dakle, i mi smo sami sebi često
zlo donosili. I oni kažu, dajte vlasti, pregledajte tu knjigu, tamo vrijeđa neke sinjane, poštene ljude. Oni uzmu, šta je njima problem sastaviti komisiju koja će prevesti u prozi dijelo Grabovića. Prevedu i vide da taj fratar govori, pa šta ćete vi Hrvati, jeste vi ludi, šta ćete ratovati za Veneciju kad je vaša zemlja Austrija? Pa vi ste Austrijanci, treba da budete, ne da ste Austrijanci, da budete s Austrijom. To je vaša zemlja, a ne da vi ubijate te ljude, dakle svoju braću ubijate, a kad oni to vide, ne mogu vjerovati. Naravno da je Grabovac nakon godinu dana umro u najtežim mukama, u zatvorima i tako dalje. Ali to je ona promjena koja se je pojavila. Ili, ne znam, u 19. stoljeću. U 19. stoljeću vi imate velikog čovjeka, jednog od možda najvećih hrvatskih pisaca 19. stoljeća, to je Nicolò Tommaseo. On je čovjek koji nema slučajno spomenike po mnogim talijanskim gradovima i središnje trgove. Ali on je hrvatski pisac, njemu usred preporoda Gajevi preporoditelji objavljuju iskrice na hrvatskom jeziku. Ali taj Tommaseo je u Italiji veličanstveni intelektualac, jedan od najvećih. Ali on neće prihvatiti talijansko državljanstvo. Pitate se zašto? Kad je nastala država Italija. Sad bi kao jedan dalmatinac, talijanaški. Znate njegovo prezime je Tommaseo, Tomašić. On je Tomašić. On kaže, ne, ja neću talijansko državljanstvo. Zašto? Zato što Dalmacija nije u toj državi. Ne govori on o talijanstvu Dalmacije. Ne. On zna da svi u Dalmaciji nisu Talijani, da pa će on to vrlo svjesno. Ali on neće to državljanstvo. On ga odbija. Dobro, ali... Hoću reći, postoje kontradikcije. Nije uvijek sve tako jednostavno. Prave brutalnosti, ali o tome ćemo kasnije, prave brutalnosti zapravo dolaze krajem 19. odnosno dolaze s Jugoslavijama. Naravno. Dakle, takvih brutalnosti u prošlosti na taj način nije bilo. Ali što je pod tuđom vlašću značilo u kontekstu jezika, kulture i financija? Prije svega, treba uvijek početi od financija. Da, naravno. Jer ako vi uzmete, evo, spomenuo sam Hvar. Ne. Hvar ima upravu koja je venecijanska. Dakle, na čelu, dakle, u vrijeme najveće mogućnosti Hanibala Lucića, Hektorovića, da budu hrvatski pisci, da pišu na hrvatsku, da savršeno poznaju taj jezik. Ne. Na čelu grada je čovjek koji je knez, koji je Mlečanin. Uprava koju on doveo sa sobom su njegovi ljudi. Dakle, to nema opće sumnje. Od zadnjeg policajca, vjerojatno, do savjetnika, sve su to njegovi ljudi. U gradu postoje dva sustava. Jedan su plemići gradski koji ovi uopće ne zaređuju. Oni njima daju mogućnost da se negdje pojave na nekoj sjednici, ali sve se u Veneciji događa. I onda su još, da bi ih dalje ponizili, osnovali pučku skupštinu, koju zovu Kongrega, da kritizira plemičku. I oni imaju sukob između... Dakle, Venecija tako radi. Normalno sad govorite o čemu je problem. Pa o financijama. Ne? I preko ovoga potpuno kontroliraju financije. Ne? Recimo, slučaj Hvarskog slavnog, govorimo o Hvaru, je on tipičan jedan primjer. Hvarsko kazalište, 1612. Njega je sagradio, ako možemo reći, venecijanski knez, Pietro Semitekolo, o kome se vrlo malo zna. Kad je otišao s Hvara, nestao je. Da li zato što je umro ili ne znam. Čak ne znamo ni koliko je godina imao kad je bio na Hvar. Umrla mu je supruga na Hvar, njoj je negrob tamo. On je sagradio kazalište. Kad je otišao sa Hvara, njega Hvara ni tuže što im je potrošio novce u njihovo vlastito kazalište. I 10 godina poslije traju sukovi, parnice, tučnjave oko toga što im je taj venecijanac bezobrazni sagradio kazalište. Znači, odnosi su vrlo složeni. To su složeni odnosi i oni uopće ne mogu se povezati sa 19. stoljećem kad vi imate neke autonomaške grupe, neke pjevačke družine koje se bave politikom nekih drugih država. Ovdje nije to to. Nego ovdje Venecija vlada jeli, nad tim prostorima i to je to. Mislim, ne može drukčije biti. Da. Ali plodonosan je utjecaj koji dolazi sa Penina i on ne donosi ništa slabo. Jer, mislim, uzmite činjenicu da Hrvatska u blizini renesansnih utjecaja dijeli kulturu sa Portugalom, sa Španjolskom, sa Francuskom i to ne sa zakašnjenjem, nego rekao bi čak i preuranjenjem nekih pojava. To nije nešto što bi vrijedilo kritizirati. S druge strane, javljaju se zanimljive osobe
osobnost je nešto što se Hrvatima tog vremena neće uskraćivati. Recimo, poznati kad smo već, eto, Hvar, spominjemo slučaj Ivana Franje Bjondovića, koji se ne uči u našim školama. Ne? Jer on je, kažu, pisao na talijanskom. Ali on je bio špijun engleskih krune. Pazite, dakle, imate Hvaranina, Hrvata, koji govori hrvatski jezik, koji cijeli život piše pisma prijateljima na Hvar, koji ima obožavanu majku na Hvaru. Ali koji postaje špijun za interese kralja engleskova, Jamesa. Dobiva penziju od njega. Dolazi u Englesku i objavljuje tri romana koji su bestselleri, koji imaju uspjeh otprilike kakav je, nakon što je Andrić dobio Nobelovu nagradu, imala Travnička kronika i ostali njegovi romani. Umire kao svi špijuni u Švicarskoj, uzgaja ruže i tamo su revolucije. Piše i neke povijesne knjige da malo i to ostavi traga, ali mi njega nemamo u školskim priručnicima. Pazite, između njega i Ive Andrića samo je razlika što su obojica Hrvati koji su izabrali različite strane jezike da se na njima iskažu. Jedan je izabrao talijanski, jedan je izabrao srpski u drugoj fazi svoga života. Kakva je razlika? Pa nikakva. Mislim, normalno da jedan diplomata izabrao srpski u vrijeme kada je srpski bio prevalentan. Isto kao što je normalno da jedan diplomata izabrao talijanski koji je u ono vrijeme služio doista kao lingua franca u mnogim zemljama, ne samo mediteranskog bazena, nego i šire. Bio je nobli jezik, ajde recimo. Nikakva razlika. Ne? E da, ali mi ne možemo njih dvojicu staviti u isti kontekst i tu je naš problem sa povijesnim istinama. Jer povijesne istine bi bile da se napravi jedan sustav, jedna cjelina da se odčita u kojoj će se vidjeti te osobnosti, jake naše osobnosti. A naša povijest, ova grozna što ste pročitali, ona je doista njegovala osobnosti. Nastaju snažne osobnosti i u turskom svijetu, i u ugarskom svijetu, i u austrijskom svijetu, i širom Europe. Nastaju ovakve osobe, ovakvih tipova koji se obrazuju, koji onda uđu u samo središte. Velikih ljudi, da, uvjetno govorim. I to je, mislim, to je, što je Hrvatska? Nije Hrvatska uvijek samo tlo. Hrvatska je i duh. Naravno. I zato je to vrlo bitno isticati uvijek, jer znate, kad nas kritiziraju ovi što ste ih spominjali iz 20. stoljeća, oni kažu, ma o čemu vi pričate? Ma vi nemate državu, vi niste imali državu. Dok vam mi nismo državu, dali. Mi nismo dali. Tek ste vi onda dobili državu i nikad nema. A kad ste jedan put imali za vrijeme rata, to je bila tako zvana. Nikad ništa niste imali, ni u srednjem vijeku, to isto sve sumnjivo, ne znaju se granice, ne je li uopće postojao Tomislav. I takvi glupost. Ne radi se o tome. Hrvatska, to je isto kao Italija. Mi moramo često učiti o Italijanu. Nije bilo ni Italije do 60. godina 19. stoljeća. Ali je bila Talijaneta, bilo je Talijanstvo. Znate, kao što je Hrvatsko postao. Gledajte, kad Marulić kaže, ako smijem njegov primjer uzeti, kad Marulić kaže u jezik hrvatski, ne, mi mislimo da je to normalno. Šta sad? U jezik hrvatski, ne. E pa, nije baš tako jednostavna ta operacija u toj glavi. Morate znati da u njegovo doba Split je dio Venecije. Dakle, i tamo je venecijanski knez, onaj tip koji je došao. Sve tamo funkcionira. Ali zašto on govori o Hrvatskoj? Zato što samo par godina prije car Maksimilijan, imperator rimsko-njemački i tako dalje, dakle, je njegov car i on ga osjeća kao svoga cara. Znači, kad jedan Hrvat u Splitu osjeća i Maksimilijana kao svoga cara, a Maksimilijan je na svoj grbovnik stavio hrvatski grb i napisao je Krobacija, onda se pokazuje solidarnost Marka Marulića sa tim budućim svojim vladarom, nekih svojih potomaka. Uostalom, nisu Dalmatinci, ovo što sam malo prije spomenuo, u 18. stoljeću slučajno govorili o Austrijancima kao nekoj svojoj budućnosti. Jer je to upisano u poveljama, u ženitbama austrijskim. I zna se čija će biti Dalmacija kada prestane biti Venecija. Da, znao i Marulić. Zato kad on govori o Hrvatskoj, on govori o toj drugoj identitetskoj, evropskoj identitetskoj osnovi koja je Hrvatska. Dakle, Marulić je vrlo sličan nama upravo po tome. I onda se pita, kako je on osjećao nacionalno kad tada nije bilo nacije?
Pa upravo zato on je osjećao, duboko osjećao nacionalno. I nije onaj knez njega mogao venecijanski spriječiti u tome. Ne? Da pače, njegova informiranost, njegovo znanje ga je vodilo u tome. Da, da. I svi ovi koji traže koga je Držić spomenuo i kad je spomenuo ime Hrvatsko, pa zato nije Hrvat, recimo takve gluposti, to je nešto što apsolutno ne spada u normalni civilizirani razgovor. Znate, istina je, to je doslovna istina. Marin Držić samo jedan put spominje hrvatsko ime i to je jedan lik iz njegovog Dundomaroja. Zanimljivo je da je taj Gulisav, se on zove Hrvat, lik koji govori, on to doslovno govori, gradišćansko-hrvatskim jezikom, kojeg i danas govore gradišćanci. Mm-hmm. Naravno, morate znati da je Marin Držić bio u prilici biti u Austriji sa svojim ovim grofom, austrijskim Rogendorfom, i da je sreo te gradišćance i da je uveo taj lik Gulisava Hrvata u svoj. A to ne znači što je on zove Gulisava Hrvata Hrvatom, pa i mi danas zovemo gradišćanske Hrvate Hrvatima, pa to ne znači da nismo zbog toga Hrvati. I Marin Držić je hrvatski pisac po duhu svoje literature. Nije on hrvatski pisac po iskazu. Nije Ruđer Bošković, znate, Ruđer Bošković nije matematičar, ni astronom, ni fizičar, po tome što je svaki dan govorio o Hrvatskoj. Ali on je jednom rekao onu rečenicu koju je netko zapisao u Veneciji kad je prolazila grupa Trenkovih pandura ili kakvi su već to tada bili panduri, pa je rekao, evo naš je Hrvata. Šta je on tada mislio? To je apsolutno nevažno. Ali njegova matematika je hrvatska matematika. Znate, ja sam jedan put rekao da postoji hrvatska matematika, da su rekli da sam ja lud, da nema hrvatske matematike. Čekajte, mislim, u 19. stoljeću su izlazile knjige koje su se zvale Hrvatsko-srpske ptice. Ne? Mislim, ako su postojale Hrvatsko-srpske ptice, doista su je postojala hrvatska aritmetika u 18. stoljeću. Mislim, mi smo narod koji je imao na dva jezika, dijalekta, gramatike, ove aritmetike u 18. stoljeću. Mislim, pa to nije naša mana, to je naša prednost. Ne? Ali da postoji nešto što je idejom hrvatska matematika, to doista postoji. Ne? A šta je to hrvatska matematika? Ja ću vam reći, pazite, Bošković je bio iz krajeva Popovo polja, dakle ovo zaleđe Dubrovačko, ne? Tamo strašno inteligentni ljudi. Jako ga svojataju Srbi, baš zbog toga. Da, ali ispričat ću jedan mali detalj. Ne, meni drag, životno drag. Ja sam imao profesora, to je bio Rafo Bogišić. Ne, veliki znanstvenik, poznavatelj toga. I pričamo mi, bili smo prijatelji, ja mu kažem, Rafo, zamislite šta mi se dogodilo. Bio sam u kinu i sjedao sam pored vrata i neko mi je ukrao kišobran. Ne. Rafo me pogleda, dakle, sad dolazi hrvatska matematika. I kaže, čaj Slobodan, pa vi ste izgubili 3 kišobrana. Ja mu kažem, nisam Rafo, jednoga sam izgubio. A on kaže, kako niste? Jednoga su vam ukrali, jednoga morate kupiti, a jednoga ste prije kupili. Mislim, genijalno. To je logika naših čovjeka iz Popovog polja, iz Konavala. Logika s kojom se obranio. Da, da. I preživio. I preživio. Možda anegdota nema veze s našom temom, ali ima veze. Ne, sve ima veze, naravno. Dobro, nisu uvijek vlasti bile tako idilične. Nema nikakve dvojbe da je Italija, a i Austrija ostavila mnogo toga ovoga dobroga. Što ih razlikuje u odnosu na tursku vlast? Sad, Dobro, to je neusporedivo. Prvo, turska vlast ne nosi elemente evropejstva. Tamo gdje Hrvatska nije bila evropska, tamo je ona posrtala i tamo je ona unižavana i ponižavana. I zbog toga je ugurana u jedan mentalitet koji joj nije pripadao. To je jasno. Mm-hmm. Opet govoriti loše o Turcima nije dobro. Zašto? I oni su bili jedna zemlja koja je imala neke svoje ciljeve, neke svoje planove. Naravno, ali svoju oni, kulturu neku koju je. Mislim, i bilo je Hrvata koji su živjeli u toj situaciji, ali ja ne znam baš Hrvata, osim onih par primjeraka koji su postali visoki veziri i tako dalje. To je jedan dio drugi. Ali bilo je Hrvata koji su, recimo, jedan plemić iz Male Mlake. Tu. On je sudjelovao u Mohačkoj bitci. Zvao se Bartol Đurđević. I zarobili su ga Turci. Imao je tada samo 17-18 godina. Ono, bio je biskupski mali pisar. Ali znao je puno jezika. Znate, u ono doba, dečkić koji je sa 10 godina ušao u te redove, znao je i grčki, znao i latinski, znao je i neke žive jezike. I on kao turski zarobljenik postaje roba.
I postaje rob i to 8 puta. Razne poslove radi. Prodaje vodu, trguje ovcama, bavi se mesarstvom. Dakle, sve najgore poslove. 20 godina. Čak razvija teoriju, to je kasnije o tome pisao, da se ne može pobjeći iz turskog ropstva. Ali on uspjeva nakon 20 godina. I šta postaje Bartol Đurđević? Najpoznatiji autor evropski o Turcima. Njegove knjige, slavne, običaj Turaka, život Turaka. A što je to nego iskustvo, recimo, u 20. stoljeću onih koji su bili u Moskvi pa su kao cilj ga poslije pisali o iskustvima. Dakle, ono što je zlo, ono što je suprotno našim običajima, može nas potaknuti da postanemo još više Evropejci. Pa, to je Bartol Đurđević napravio. Ali da bi se baš na tlu koje su Turci okupirali nešto visoko razvilo, nisam siguran. S druge strane, i njihova religijska politika prema zatečenim religijama u našem prostoru nije bila pozitivna. U najmanju ruku. Spomenuo sam Popovo polje, mislim, tamo gdje je bila biskupija takozvana Trebinsko-Mrkanska, dakle imala je otočić onaj u Dubrovačkom arhipelagu i Trebinje. Oni su tamo radili sve da smanje broj katolika i danas je to uspješni projekt. Mislim, danas imate, ne znam, župe i sela kao što su ravno. Da, promijenili su karakter Bosne i Hercegovine u cijelosti. Dakle, to, a o Bosni i Hercegovini ne govorimo u cijelini. Da. Dakle, to je nešto što je bilo porazno. Da. Mi smo Slavoniju vratili na jedan način uz pomoć Austrije, uz pomoć Ugarske i tako uz pomoć plemstva, pa italijansko koje tamo se javljalo. I taj projekt je možda bio spor, ali je bio uspješan. Da. I spasio je Slavoniju. Spasio je Slavoniju. Bio je kroatizirajući prilično jak. Da. Je bio, ne? I on je uspio spasiti Slavoniju. Tako da u tom smislu. I osim toga, na Slavoniju ipak nije bila tako velika agresija u 19. stoljeću ovih srbofilnih grupacija koja se pojavila u Dalmaciji, u Dubrovniku. Jeli... Da. Najefektniji teror zapravo počinje s Jugoslavijama. Idemo na ovaj kratki blok reklama pa ćemo se vratiti na ovu temu. Ko je ubio Zvonka Bušića? Jedina knjiga tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljan životopis Zvonka Bušića, čovjeka koji je za Hrvatsku u zatvoru proveo pune 32 godine. Uz ekskluzivne informacije o otmici zrakoplova, ekskluzivne fotografije, detalje iz Zvonkovih zatvorskih dana, knjiga donosi niz nikad objavljenih informacija vezanih uz spektakularnu otmicu zrakoplova. Hrvatske novinarske tragedije od 1945. do 1995. Doslovno, jedina knjiga ikad tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljnu poimeničnu analizu i sudbinu svih novinara koji su pisali za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Nakon 1945. ubijeno ih je 38. 101 dobio je doživotnu zabranu pisanja. Više od 100 ih je pobjeglo iz zemlje, 40 novinara je promijenilo profesiju pod pritiskom, a samo 27 ih je dobilo pravo pisanja. Knjiga ekskluzivno donosi i statistiku pogroma nakon pada Hrvatskog proljeća. Godine 1972. 50 novinara je završilo u zatvoru, a 172 na crnim listama. Ova knjiga tematizira i statistiku pogibije novinara u Domovinskom ratu. Regija kao treća Jugoslavija. Još jedna Dujmovićeva uspješnica u kojoj se detaljno analizira kako se pod pojmom regije uporno i ustrajno vraćaju stara jugoslavenska rješenja, kako u kulturi, tako i u sportu, glazbi, ali i u ukupnoj politici. Mali noćni razgovori ljevice i desnice. Dramaturški tekst po kojem je napravljena kazališna predstava. Iznimno zanimljiv politički razgovor koji noću vode dva hrvatska umirovljenika, sukobljavajući najvatrenije argumente koje je povijest ispisala u povijesnoj polemici hrvatske ljevice i desnice. Cijena svake knjige je 20 eura, a poštarina je plaćena. Narudžbe na telefon 099 3996 011. Teror je dakle u prvom redu bio financijski, ali kako se budi hrvatska nacionalna svijest, tako je te vlasti potiskuju, zatomljuju, kažnjavaju. Ili se to događa zato jer se paralelno i kod njih, ne mislim sad tamo na Talijane, ali konkretno mislim, dolazi do... Na Mađare?
Vrlo bitno. Stvar, da. Vrlo bitno. Da. Jer njihov nacionalni preporod koji se pojavljuje u 18. stoljeću i drugoj polovici 18. stoljeća, koji ide i u jezičnim smislu i tako, on ima neke, kako da kažem, bliskosti sa hrvatskim događajima. Naši ljudi proučavaju svaki mađarski pokret, ali naravno doživljavaju strašan pritisak i ne uspijevaju. I kada tamo 32. godine veliki Drašković objavljuje svoju disertaciju, 832. objavljuje svoju disertaciju, on u toj disertaciji, naravno, upravo na iskustvima borbe Mađara koji su imali, vodi borbu protiv njih i onda vodi prema oslobađanju. Jer, pazite, u 19. stoljeću žive neki od najvažnijih osloboditelja hrvatskoga duha. To su Drašković, to je Kukuljević, to je poslije Šenoa. To su ljudi koji su ostavili dubinski trag u oživljavanju hrvatske ideje. A s druge strane, pritisak je najveći u tom stoljeću, jer se pojavljuju iz susjedstva, dakle, naravno, iz Austrije, iz Ugarske, Mađarske i naravno iz Srbije sve jači pritisci i iz Italije naravno. Dakle, nema veće mogućnosti koju smo proživjeli i preživjeli. Mi smo doista to preživjeli. Da. Recimo, ja sam svojevremeno proučavao, na primjer, kazališni život Zagreba. O tome u Beču imaju u arhivima. Sam čak imao priliku i to pregledati i neke dijelove objaviti. Ima arhiv kazališni, policijski iz sredine, dakle, stoljeća. To je doba Bachovog apsolutizma, dakle, diktature. Pa gledajte, oni u Zagrebu broje gledatelje u kazalištu, ko ima šešir, koga je digao, ko je kada zapljeskao, kako je zapljeskao. Agent glavni zove se Pajcek, ali je promijenio ime u Pecek. Dakle, kao ne raspoznaju. I taj Pecek piše stotine stranica izvještaja u svako večernjem izlasku u kazalište. Isto se događa i u Zadru, gdje imate kazališni život jaki, postoji velika policijska, pa onda i u Dubrovniku. Zamislite, taj kaos ideja državnih. U Dubrovniku se otvara kazalište, ono koje danas postoji u Dubrovniku, Bondino, tako zvano kazalište, godina je 1866. Sve ide u redu, jeli, otvara se kazalište i očekuju se insignije austrijske. To je, dakle, dio Dalmacija. Ne? Kad ujutro oko podne, tup, na glavnoj loži osvane meksički grb. Već pogađate čiji je grb. Naravno, Maksimilijan, brat austrijskog imperatora, je na lokrumu, upravo se sprema da ode k svojoj nestrpljivoj smrti u Meksiku, ali je on već meksički car. I on kaže, pa čekaj, šta, kakva Austrija, mislim, stavit ćemo meksičke insignije. Mislim, to je nevolja Hrvata. Da. Nevolja Hrvata je da im svaki drugorazredni kralj ili car, ovaj je bio drugorazredni, stavi svoje insignije i to ni manje ni više nego meksički. Mali smo. Tog dana telegrami, znate, između Beča, traže da se digne, pa kako usred Dubrovnika meksički grb, ne? Gdje je taj grb danas? Da li ćemo ga naći u arhivu? Ne znam. Ali znamo da je bio. Mali smo. Mali smo. To je zapravo ceh. Događaj je smiješan, ali je jako. Ne, naravno, puno govori. Apsolutno, puno govori. Puna talijanizacija dolazi zapravo u 19. stoljeću, pa i u 20. Dakle, te brutalnosti, i ne samo u Dalmaciji, Istri, Kvarnera, sav onaj užas koji se... Dolazi s fašizmom ili prije toga? Dolazi prije fašizma, ali ono što smo mi neoprezni, mi razdoblje fašističke vladavine u Hrvatskoj uopće ne obilježavamo na pravi način. Mi smo jadno pristali da onu ideju La Bella Ciao, ili kako se to pjevalo, pretvorimo da su svi Italijani maltene na našem tlu bili osloboditelji grozne hrvatske fašističke zemlje. Mislim, biće upravo suprotno. I dok Italijani slave dan fojbi, najmije slave, komemoriraju u svome parlamentu, i to je cijeli jedan dan, mi nemamo ni jedan dan da obilježimo strašne terore koje je hrvatski narod doživljavao za vrijeme talijanske vlasti. To je dakle prava talijanska vlast. Ona u 19. stoljeću, ona dolazi kroz austrijsku glavu, ne, pa je ona nekada još gora. Znate, jer su ti ljudi, uzmite jedan Dubrovnik 1800,
šeste, osme, nakon dolaska Francuza. Ti ljudi su izgubljeni. Oni ne znaju gdje da uhvate svoj temelj, da li da ga traže. Pa znate, to je Vojnović opisao u trilogiji, jedan dio plemstva gleda čak spas u Rusiji. Ej, u Rusiji. Vidi brodove tamo koji idu ruske, pa kaže, možda je to dobro, ne. Onda onaj, naravno, vladajući dio kaže, ma dajte, Francuzi su za sve što će nam crkve desakralizirati i ne znam napraviti, ali oni su Evropa, oni su Zapad. Dakle, uvijek postoji ta ikrika. I sad propada ta republika, ona ulazi u austrijski dio. Ona je prvih 30 godina najobičniji policijski, ono, zadnja ispostava svijeta, jeli, gdje ima jedan doušnik, Čulić se zove, on je Franjevac, ali nadimak mu je gluhi, jer se plavi gluh. Dakle, policijski doušnik za Austriju, sačuvani su ti papiri. Oni, dakle, kako da kažeš, špijuniraju sami sebe, jer se stvaraju neki osjećaj više nacionalnosti ili nekog neznanja o tome što smo mi. Uzmite samo, recimo, Osmana. Jedan Mihanović, veliki Anton Mihanović, čiju himnu svaki dan izvodimo tisuće puta, ne, je otkrio, on je taj, Gundulićevog Osmana, na primjerak, i shvatio je da to treba što prije objaviti. I piše proglas u vezi s time. I želi to objaviti, radi sve da to objavi. Nema odmah interesa u Zagrebu. I proći će neko vrijeme. Isti taj proces se javlja u Srbiji. I počinje nevolja. Oni počinju govoriti, pa čekaj, mi ćemo objaviti Osmana na ćirilici. Zašto ne? Pa to su naša braća. Da. Oni doživljavaju Dubrovnik kao neku pastu za zube, pa onako iscjedak Balkana u tom Dubrovniku. I oni to počinju. I zanimljivo je da iste godine je objavljen Osman u Dubrovniku i u Vojvodini. O Dubrovniku ćemo... Strašno kao podatak. Naravno, reći ćete, pa šta što najbrže knjige izlaze svugdje. Da, ali ovo nije, ovo je knjiga osvetnica. Knjiga koja će se svetiti kroz cijelo nama razloga. Da, da. Dobro, gro problema i zapravo najbrutalnije vlasti, ne samo zato jer su nam najsvježije, po učincima, na kraju krajeva, iza svih tih Italija, Austrija, čak i Turske do neke razine, iako najmanje njih, ali svakako Austrije, Mađarske i Italije, nije ostalo toliko jama i grobova koliko je ostalo nakon stotina godina Jugoslavije. To možda najbolje govori o tome što je Jugoslavije, kakva je ona. Još dan danas nismo prebrojali 900 grobnica samo iz Drugog svjetskog rata. Ovo mi iza Prvog svjetskog rata i likvidacijama broja se zapravo i ne zna. Pa onda još i ovaj zadnji rat. Zapravo, najveća brutalnost dolazi iz Jugoslavije. Ali ono što je strašno je da se Hrvati kroz svoju povijest do tog događaja naučili živjeti u istini. U svojoj istini. I kad je bila grozna ta istina, u Hrvatskoj su postali duhovi sposobni da je prihvate kao takvu. I da se s njome, neću reći, sukobljavaju, nego obrnuto, da s njom žive. Da. I da ta istina bude njihov dio života. Pa u ostalom i ona Jugoslavija koju je dio Hrvata, ne treba to tajiti, priželjkivao pred njen nastanak, je bila neka istina o kojoj su oni maštali. Naravno, dogodilo se sasvim suprotno. Dogodilo se da je ona bila zamka. Ona je bila zamka ovih koji su požurili već 826. i 7. da objave Osmana i da kažu tu smo vas ulovili. Nemate ni jezik, nemate ni teritorij, nemate ništa. I mi smo ti koji ćemo sada, i ovi rezultati koje ste spomenuli, dolaze, nažalost, od naravno teškog 20. stoljeća, ali isto tako od činjenice da ni jedna Jugoslavija nije moguća Hrvatska. To ljudi naši znali su. Znao je, recimo, Ivo Pilar. Ivo Pilar koji je 18. godine pod pseudonimom objavio svoju knjigu Južnoslavensko nacionalno pitanje. Koja je danas još aktualna knjiga. To je najvažnija knjiga našega stoljeća. Može naš premijer danas govoriti da su Ursula von der Leyen i onaj Michel, kako se zovu, užasno zaslužni umnici koji su Bosnu doveli na evropski put. Ne, mislim, o bosanskom evropskom putu govori Pilar već 18. godine. Nažalost,
Pilar je loše završio, vjerojatno je ubijen, ne znaju se svi detalji, ali ubijen u svojoj kući početkom 30. godina. On je žrtva zajedno sa Šuflajem, zajedno sa Budakom, koji su zatukli ili čekićima po ulicama. Ne, to su intelektualci koji su u onom trenutku vidjeli ovo o čemu smo rekli. Hrvatsku kao zemlju koja treba imati svoj autonomni put. Pa nije slučajno da Budak 34. objavljuje onu svoju knjigu o nezavisnom putu Hrvatske, koja izlazi i na engleskom, i na njemačkom, i na stranim jezicima. Da, Šuflaj o tome izravno piše. Da, se protiv njega i Pilara vodi proces u Zagrebu 21. godine upravo zbog toga i zbog tih ideja. A onda dolazi velika proslava Tomislava. Mi često zaboravimo to, ne? Radić iz zatvora izlazi, ne? Iz zatvora Radić izlazi 25. godine i odlazi praktički se pokloniti Karađorđeviću na Bled i ponuditi mu da ono što je već njegova stranka blago počela, proslava Tomislava i proslava tisućugodišnjice Hrvatskog kraljevstva, postane opće hrvatski, rekao bi čak i ustanak, i postaje. Svugdje se slavi, ali kad gledate izvore toga vremena, vi zaprepašćit ćete se kad vidite da je svaki od tih događaja povezan sa kraljem Karađorđevićem Aleksandrom. Ali, tu su Hrvati opet bili inteligentni. U svim spomenima, onim uklesanim u kamen, nigdje nema Karađorđevića. Ali u novinama i tamo gdje je on držao govore ili njegovi ljudi, tu svugdje ima njega. Dakle, Hrvati su ga prevarili, Hrvati su proslavili svoje kraljevstvo. Naravno, ukucali su spomenici. I svugdje su spomenici. Neću sad nabrati. I svugdje piše upravo. Gubimo vrijeme, neću. Da. Ali tri godine poslije, onaj koji je to stvorio u stvari... Platit će glavom. Platit će to glavom. Tada će nastati pokret revolucionarni u inozemstvu za Hrvatsku nezavisnu. Ali će isto tako ojačati komunistički pokret u zemlji koji nije bio za nezavisnu Hrvatsku, koji je imao među sobom i hrvatske nacionaliste. To niko ne može nijekati da Krleža to nije bio, da nije bio Ciliga to i tako dalje. Cesarec, da. Ali oni neće voditi tom putu i doći će do Drugog svjetskog rata koji će voditi ovim grobovima, užasnim grobovima, kao što je i Hrvatska na mučilištu gdje Rudolf Horvat opisuje stradanja u razdoblju između dva rata prva, pa onda ova razdoblja do nas. I sad, naravno, dolazi naše vrijeme. Naše vrijeme koje od 90. godine ima ključ u rukama, ima ključ da sve to promijeni, a mi danas nismo promijenili paradigmu obrazovnu. I tu je osnovni problem ovoga što mi sad govorimo. Mi ovo ne bismo trebali govoriti. Da. Jer bi obrazovna... To bi trebalo biti ne tema. Da. To bi paradigma obrazovna, nažalost, i dalje... Ne o jugoslavenska bez daljnjega. Da, to je jasno, ali ona razdoblje između dva rata, ona, pa onda razdoblje nakon Drugog svjetskog rata, postavlja kao gotovo neko evropsko razdoblje, hrvatske sretno razdoblje naše zemlje, koja tada nastaje. Ne? U titoizmu nastaje moderna hrvatska država. Razdoblje od 41. do 45. je razdoblje koje ne postoji. Postojanje hrvatske države u tom trenutku je nepostojeće i ni jedna hrvatska institucija koja je u to vrijeme osnovana nije ustanova. A činjenica je da su osnovane ustanove koje su radile na suverenitetu, na identitetu. Pustimo sada ono o čemu govore neki drugi izvori, ali nitko ne može nijekati da je to bilo. I s druge strane dolazi Domovinski rat koji bi morao sve to pomesti. Da jednostavno ne bude više ništa tema. Zašto se to ne događa? Evo, vi ste pisali knjigu o Bušiću pokojno. Da. A molim, zašto Bušić nije osoba koja je simbol jedne hrvatske borbe za hrvatsku državu? Zašto njegovi drugovi koji su bili otmičari aviona su proglašavani u našim medijima gotovo kriminalcima? A sudac na suđenju je rekao, ne smatram Zvonka Bušića teroristom. Pazite, sudac koji ga je osudio... Da li se to uči u školi? Ali ja vas pitam, da li se to uči u školi? Eto, tu je problem. Mi smo morali stvoriti, jer pazite, mogu se ulice u Zagrebu ili drugim gradovima nazivati po Bruni Bušiću, ne? Ali je činjenica da svijest o tom čovjeku ne postoji u udžbenicima. I hoću reći,
Domovinski rat je trebao zbrisati taj problem. Dakle. I nije moglo biti da grupa 72. kada je upala u tadašnju Jugoslaviju, bude danas... Ima isti tretman koji je 85. Isto kao što je bilo. Da. To ne može biti. Da. Jer ta grupa se borila za, i borila za Hrvatsku državu u kojoj mi danas živimo, dakle. Koju smo se mi jutros probudili. Dakle. I nije istina da se za tu državu oni nisu borili. Isto kao što, naravno, je vjerojatno istina da se za tu državu borio i Partizan u Drugom svjetskom ratu. A sad, što su ga prevarili, to je druga tema. Pa prevarili su možda i onoga 72. Ali smo došli do trenutka kada nema više tih dilema. I mi, nažalost, danas živimo u Hrvatsku kao da se to ništa nije dogodilo. Ni u dalekoj prošlosti, ni u današnjoj. Fatalnost ovoga te hrvatske povijesti je jugoslavenizacija. Zašto je tako dobro sjela, da tako kažem, onda? I zašto traje do danas, unatoč neprijepornim istinama da je donijela krv, zno i suze u principu? Znate, da bi se to shvatilo, vjerojatno bi trebalo dugo elaborirati onu grupu intelektualnu oko onih londonskih profesora s početka stoljeća koji su stvorili ideju neke Jugoslavije koja je zanimljiva i važna svijetu. Takva kakva jest i ni jedna druga ne može postojati. Isto kao što ideja da Grčka mora biti samostalna, ta ideja da Albanija treba da bude onakva kakva jest. Ali to su uglavnom Kosova. Britanski planovi, odnosno ciljevi. Sitton Watson, s kim polemizira Šuflaj, s kim polemizira Pilar. Pa upravo s tim ljudima. Samo za razliku od Pilara i Šuflaja, ovaj je bio svjetski referentni čovjek. On je bio važniji od onodobnih političara i njegove su ideje prihvaćene kao politička istina. I na osnovu tih ideja je onda normalno da se, recimo, u Beogradu razvije škola, to filološka, ozbiljna škola, koja će sve raditi na tome da dokaže da Dubrovnik nema nikakve veze sa nikakvim osjećajem hrvatstva, da Hrvatska eventualno živila na jednom otočiću udaljenom 100 km od Splita i možda u Gradišću hrvatskom, ne, ili u Molizeu. Mislim, ta ekipa iz Engleske, nažalost, stvorila je to. A onda događaj oko Prvog svjetskog rata i njegov završetak, nejasan i uopće versajski taj kraj svega toga, je vodio ovome strašnome što smo mi doživjeli. I naš život u istini je doista tek se vidio 90. godina u stvarnosti. Ne? Ali, nažalost, dogodilo se ono što smo uvijek znali, da jedan dio hrvatskog pučanstva ne radi za interese Hrvatske i hrvatske ideje, da ima neki drugi, neki globalistički ili kakav već. Da. Ne znam koliko ljudi to razumiju. Recimo, hrvatski jezik je pod takvim pritiskom bio, ne samo Jugoslavije i ranije, a svakako za vrijeme Jugoslavije, da mi zapravo, baš je nedavno gospođa Sanda Ham o tome govorila, mi zapravo tek zadnjih nekoliko desetljeća u miru taj jezik razvijamo, bez agresije, jer zapravo se hrvatski uopće nije razvijao, on se stisnuo od agresivnih napada i pokušaja da oživi. Ovo je sad prvi put nevjerojatno koliko je... Opet, kad gledate povijest u našem vremenu, je veličanstvena u stvari borbi naših filologa da to sačuvaju. Mislim, ovako nama se to čini, to je lako, to je u kabinetu. Nije, mislim, nešto je u kabinetu, ali nešto i nije u kabinetu. Tu se radi o prijetnjama. Dovoljno je poznavati, mi stariji nešto znamo o sustavu kakav je vladao u vrijeme komunizma. Mislim, oni koji su potpisali i napisali deklaraciju nisu baš lagano šetali ulicom. Ljudi su prelazili na drugu stranu ceste da ih ne pozdrave. Ljudi koji su bili u Hrvatskom proljeću, ti isti, su doista ljudi prelazili na drugu stranu ulice ili su oni bili zatvoreni. I dio će završiti zatvor. Mislim, kad pogledate, to su ozbiljne teme. Mi smo 90. kažem, imali sve to u svojim rukama. Nije da mi to nismo radili, da naši filolozi nisu radili. Ali pitanje je da li uopće Hrvatska ima toliko filologa koji to sve mogu staviti. Da. Uzmite da je, recimo, akademijin riječnik hrvatskog ili srpskog jezika, dakle, najreferentniji veliki priručnik našeg jezika, nastajao gotovo 100 godina. Ne? Mi bi, dakle, trebali takav isti riječnik sada ponovno napraviti. Ne? A mi smo zbrzali i Hrvatsku enciklopediju u 11 vezaka koja je zbrzana. Jer nije Hrvatska. Zamislite Hrvatsku državu koja odlučuje ne raditi Hrvatsku enciklopediju. Jugoslavija pod Krležinim vodstvom radi enciklopediju Jugoslavije.
To znači da u toj enciklopediji nema natuknica koja se go zove Gete, pa onda rodio se u, nego ima Gete u Jugoslaviji, kod jugoslavenskih naroda. Mi danas nemamo takav referentni izvor gdje je hrvatska enciklopedija hrvatska enciklopedija. Dakle, ona je zbrzana, ona je danas više internetski priručnik jer se mora popravljati ono što tamo piše. Točno. Idemo na drugi blok reklama i vraćamo se natrag. U prodaji je najnovija knjiga Tihomira Dujmovića Hrvatske povijesne istine nastala po emisijama emitiranim na Z1 televiziji. Nepoznati detalji o rimskim sporazumima, istina o Vladi Ranogajcu koji je 45. osobno potpisao 748 smrtnih presuda da bi i danas jedna zagrebačka ulica nosila njegovo ime. Zatim nikad objavljene tajne o puču Vokić-Lorković, analiza laži o sudbini kozaračke djece kao i broju žrtava Jasenovca. Istina o 8. svibnja kada je ubijeno 11.000 Zagrepčana, a 26.000 ih je uhićeno. Detaljan prikaz srpskog genocida nad Hrvatima te britanske prevare na Blajburgu, kao i otkriće FBI-a da je Beograd u Ameriku slao lažnog Nikolu Teslu da daje medijima izjave u korist četničkog pokreta. Samo su neke od tema ove knjige. Sadržaj kakav u Hrvatskoj do sada nikad nije objavljen. Knjigu možete naručiti na broj 099-3996-011, a cijena je 25 eura s plaćenom poštarinom. Električne grijalice Centra od prirodnog kamena i mramora. Štede više od 50% energije na grijanju i vašem budžetu. Uz brzu instalaciju, nema troškova održavanja ni isušivanja zraka. Modernog dizajna uklapaju se u svaki prostor. Iskoristite posebnu ponudu. Cesarec, Tehnopromet, kvaliteta na temelju 30-godišnjeg iskustva. Za više informacija nazovite 091-232-4949. Evo nas natrag. Da, nismo uspjeli postaviti, neću reći nametnuti, onaj narativ koji ide uz Hrvatsku državu i zapravo se borimo sa starim avetima jugoslavenizacije, ostavštinom jugoslavenskom, u kojoj postoji jasna razdjelnica da je recimo Miljenko Smoje veliki pisat pa mu se zato diže spomenik, ali i Mile Budak je veliki pisat pa mu se ne diže spomenik. Pitanje glasi, diže li se spomenik Miljenku Smoji kao velikom Jugoslavenu ili kao velikom književnu? Znate, još je Matoš govorio o spomenicima, njega su zanimali spomenici, pa je rekao ovako u jednom svom tekstu, da biste sagradili jednom piscu spomenik, napravili spomenik, morate prvo da imate vajara, jakoga vajara, baš je tu riječ upotrijebio, a onda morate da imate i pisca. Da. Ako nemate ni prvo ni drugo, onda se spomenik ne diže. Onda je nešto u tom spomeniku mračno. U spomeniku Miljenku Smoji naravno da nema prvoga i ko je njegov kipar nitko ne zna niti će znati. Ne, mislim, to je dakle prva stvar. Što se tiče Smoje, Smoje sigurno u Hrvatskoj ne može imati spomenik na tako zanimljivom i važnom mjestu, zato što spomenik podiže jedna zajednica, jedna komuna, da bi iskazala neke svoje zajedničke stavove. Inače, spomenik nema smisla. Naravno. Čovjek koji je u 90. godinama, nažalost, po njega, ne, šta je on radio prije 90. ne znam. Šta je on mislio sa svojom ženom i čemu je on razgovarao, u njegovim tekstovima takvih ideja uglavnom nema. Ne. Ali on u 90. godinama, našavši se sam, čangrizviv, bolestan, našavši se u društvu vrlo pogubnih ljudi, jer ako gledamo kako je ponašanje bilo ljudi s kojima se on tada, mladića s kojima se tada družio, Predraga Lucića, Dežulovića, koji sada slave, da ste vidjeli u Dubrovniku, ima cijeli festival posvećen njima, ne? Ništa manje to nije od spomenika, da se razumijemo. Da. To je možda još i gore, jer djeluje na mladu generaciju. Da. Ti ljudi su dobili tog čovjeka da govori tekstove koje ni jedan Hrvat u to vrijeme nije izgovarao. Dakle, to su tekstovi koji hvale Slobodana Miloševića, njegov režim i tako. Ja ću podsjetiti samo na jednu stvar. Taj čovjek nema u Splitu spomenik, a on je veliki pisac hrvatski, to je Živko Jeličić. Jedan od rijetkih Krležinih prijatelja, pravih prijatelja, mlađih bio je on. Rođen 20. godine. Pisac mnogih romana.
pa i nekih jako dobrih ovih televizijskih filmova koji one sa ribom. Dakle, Živko Jeličić je 1987. on, partizan, komunist, objavio u Vjesniku jedno ovako pismo, kratko, rekao je: mislim da čovjeka koji se zove Slobodan Milošević treba odmah i brzo ubiti. Da. Jer bi bilo logično da čovjek koji je to rekao u Splitu možda ima spomenik. Ima on veliki opus, rekao sam. Pa nije, ne treba. Zbog jedne rečenice se ne dobiva spomenik. Ali zbog jedne rečenice Smojine se također ne dobiva spomenik. Znači, Smoje jest napravio jednu važnu seriju koja je djelovala na ljude, koja je čak u krajnjoj liniji unificirala Hrvatsku pa je učinila da jedan dio Hrvatske postane poznati. Više Marušić nego Smoje. To je tako. Ne? Mislim, oni koji do tada nisu poznavali Blicu su ju poznali, pa ribu, pa Dalmatince, pa su počeli drugačije o tome, kao što su Dalmatinci upoznali u Mejašima one sjevera i Gruntovčanima i tako dalje. Znači, radi se o to o tom efektu. To, okay, to je nešto što je sasvim, sasvim normalno i sasvim ali spomenik se mu se ali spomenici, kažem, sjetimo se Matoša, treba ipak imati kipara, velikog kipara, da digne spomenik. I Split doista ima spomenike velikih kipara, u ostalom. I treba imati književnika. I treba biti književnik. Mislim, to je Matoš rekao. Matoš nije bio baš ovaj neinteligentan u tim stvarima. Da, lijepi cinizam. Dobro, u nizu stvari smo se odhrvali, uspjeli, preživjeli i u nizu stvari se više polemike, hvala Bogu, ne vode, jer je Hrvatska država natkrilila tu temu, ali od nekih tema Srbija ne odustaje. A to je Dubrovnik. Da. I nemično se od toga, u udžbenike su ugurali tezu o Dubrovniku kao... Pa ne odustaju oni ni od vukovarskih hada, mislim, ako ćemo to. Tako je, pa ne odustaju ni od prelaska Drine u državotvornom smislu. A od Dubrovnika, naravno, ne odustaju, kažem, to je jedan projekt koji traje od vremena jednog njihovog velikog znalca koji se zvao Pavle Popović. U 71. kad se polemiziralo na te teme, on je umro davno prije Drugog svjetskog rata, govorili bi naši tadašnji polemičari, moji profesori kasnije, pisali bi avet Pavla Popovića kruži Jugoslavijom i tako. He, šta je Pavle Popović? Pavle Popović je čovjek koji je bio izvanredno učen, bio je povezan sa hrvatskim znalcima, koji su u to vrijeme njega tolerirali. To je zanimljivo. Dakle, nisu ga napadali. Recimo, jedan Branko Vodnik, koji je ovdje napisao povijest hrvatske književnosti, u jednoj fusnoti, negdje na početku, zahvaljuje Pavlu Popoviću, on to radi 1913. godine, što mu je dao neke papire i svoje povijesti srpske književnosti, koje je objavio 1909. gdje je savršeno obradio dubrovačku književnost. Interesantno. Vodnik to smatra, pa, mislim, to je, jel, prijateljstvo, živimo u zajedničkoj zemlji ili ćemo uskoro živjeti i to je to. E, ali Pavle Popović počinje sa svojom školom koja prije svega ide u arhiv. Uvijek ista priča. Naivni Hrvati, prostodušni i lukavi Srbi. Da. To je interesantno. Gdje on ide? U arhiv. Ne, pazite, Hrvati ne idu u arhiv. Recimo, Mihovil Kombol kad piše povijest hrvatske književnosti koja je danas najvažnije dijelo kulta, ne ide u dubrovački arhiv. To idu drugi, ne. U Srbiji idu u dubrovački arhiv. I traže Srbe u Dubrovačkom arhivu. Znaš šta, nisu ih našli, naravno. Ali našli su neki račun iz 15. stoljeća, čirilički, ali u arhivu su. I to je trajalo sve do moje generacije. Su oni bili arhivski jači od nas. Nakon 90. to se promijenilo. Sa školom dubrovačkih mlađih ljudi, pokojnoga sada, nažalost, već Vekarića, sa mnogim istraživačima iz te generacije, oni su ušli u arhiv. Tu su Hrvati ušli u arhiv. Srbi su tu oslabili. Nakon 90. godine i smrti Miroslava Pantića, posljednjeg njihovog ozbiljnog znalca dubrovačkih stvari, Dubrovnik više nema znalce. Gospođa Zlata Bojović, njihova današnja akademkinja, učenica od ovoga Pantića, napisala jednu povijest dubrovačke književnosti, koja je objavljena u Srpskoj književnoj zadruzi, koja svojata Dubrovnik, ne? Ali ovi današnji
mislim da se oni ne slažu s tom njezinom knjigom, jer u toj knjizi ne piše baš da je Dubrovnik bio dio srpske književnosti, nego piše da je bio i hrvatske i dubrovačke. E, ali sad se pojavili vrlo agresivni ljudi koji to više uopće ne zarezuju, koji govore da se u Dubrovniku govori srpski. Dakle, kreću od jezika. Da tamo žive Srbi i da su Dubrovčani Srbi. To danas piše u srpskim izvorima. Zato se oni usuđuju svojatati Boškovića, zato se oni usuđuju svojatati Držića, svojatati Gundulića. U njihovim udžbenicima mi to trebamo istražiti jedan dan, tražiti. Mi smo kao stranka Domovinski pokret tražili to da se takve stvari izbace iz njihovih udžbenika i da naša vlada postavi ultimatum. Nije postavila Plenkovićeva vlada. Zašto šuti Plenković? Ja se sjećam kad su zaredali ti incidenti u doba kad je Milanović bio premijer. Ko danas se sjećam kad je on rekao da nećemo na svaku obudalu reagirati? Šibicarku. On je ovu autoricu Zlatu Bojović nazvao Šibicarku. Pazite, ona nije Šibicarka, da se razumijemo. Ona pozna staru hrvatsku književnost mnogo bolje nego veći dio nastavnika na Filozofskom fakultetu danas. Uostalom, jedan od predavača na Filozofskom fakultetu koji predaje staru hrvatsku književnost je potpisnik rezolucije Sarajevu o zajedničkom jeziku. Čak i jedna nastavnica koja je član suradnik HAZU, koja predaje novu hrvatsku književnost na toj istoj katedri za kroatologiju, kroatistiku je ovaj... Ali ne samo to, sasvim načelno. Da, sasvim načelno kao predsjednik vlade, Milanović je reagirao krajnje trivijalno. Nećemo na gluposti reagirati. Prvo, nisu gluposti, a drugo, ti si najpozvaniji kao premijer. Isto vredi za Plenković. Ja sam razgovarao, recimo, nedavno sa gospodinom Vuksanovićem, našim zastupnikom u Crnoj Gori, naime našim čovjekom koji zastupa hrvatsku manjinu u tamošnjem parlamentu. Mm-hmm. Baš ovaj razgovor, ovako ovo trivializiranje, on kaže nemojte nam to raditi. Jer kad nam to radite, vi nam u stvari otežavate tako još više posla. Tako je, jer oni onda još hrabrije idu naprijed. Pa, oni su u Crnoj Gori strašne stvari napravili. Oni su u Crnoj Gori, nema tome dugo, to je prije 4 mjeseca, imali su velike ove plakate, džambo plakate uz ulice, gdje su se osobe iz hrvatske povijesti ili... Da, pisali ste nešto o tome, da. Hrvatske povijesti su se pojavile na ulicama, veliki plakat. Zagušili su sve crnogorske ulice time. To je bilo pred onaj popis stanovništva. Uh-huh. Mislim, mi imamo velike probleme i u Crnoj Gori. Znate, promjene u Crnoj Gori su jako značajne, političke, i oni koji danas vladaju Crnom Gorom sigurno nisu više oni koji su tamo bili prije 5-6 godina s kojima smo mi surađivali u ovim temama. Uh-huh. Koji jesu radili to da naprave nešto što je, ono su oni zvali crnogorska književnost, što mi ne moramo prihvatiti, ali ako će biti sve fair i ako će se spomenuti korijenje tih ljudi i činjenica da postoji jedna manjina nacionalna koja su njihovi potomci, onda je to moguće. Ali ne, dogodilo se sada sasvim agresivno gdje se ide sa Boškovićem ili kao vođom te srpske... Zamislite, Ruđer Bošković, čiji je otac rođen u Orahovom dolu, jednom hrvatskom mjestu gdje je stric Ruđera Boškovića već bio franjevački svećenik župnik, mislim da je bio, prije njega jedan Ilija Bošković. Pa kako je moguće da Ruđer Bošković ima čak strica katoličkog svećenika u svome selu, da njegov otac Nikola, kad dođe u Dubrovnik, naravno, ušao je u grad Dubrovnik gdje uopće pravoslavac ne može ni prespavati po Zagu, kakav pravoslavac. Nikola Bogišić se oženio za mladu dubrovačku gospođu iz roda Betera, književnika hrvatski, njena tetka, njen stric su hrvatski književnici, majčini. A otac je također čovjek koji je Hrvat, imamo njegove zapise o putovanjima njegovim kroz turske krajeve pri kraju života, koji je Boškovića napravio u svoje 74. godini. Valjda je zato Bošković i genijalac. Ali, dakle, majka ima, ne znam, 18 godina, a otac ima preko 70. Nevjerojatno, da. A dobro, srpska posla, tako bi se reklo. To je strašno, ali protiv toga boriti se treba. Da. Ali isto tako treba sa oprezom da mi ne ispadnemo smiješni, da ne pucamo sa topovima na vrapci. Treba paziti kada ti vrapci nisu vrapci, ali znate, ti vrapci nisu vrapci onog časa kad se počne govoriti o teritoriju. Jer oni ipak samo govore tako o teritoriju. Apsolutno. I tu treba biti pažljiv i oprezan. Tu treba biti oprezan sa Trebinjem, tu treba biti oprezan sa
bokerskim cijelim prostorom, sa graničnim problemima koji su tamo još uvijek otvoreni. Da, baš oprezan. Baš to je vrlo, vrlo važno. Puno vam hvala, gospodine Novak. Uvijek se od vas puno toga, ne malo nauči, ne nešto nauči, nego puno toga nauči. Savršeno razumijete to. Vrlo je rijetko u Hrvatskoj naći neko ko tako savršeno povezuje ovoga, te relacije. One su i sutra će biti važne. Hrvatska država će s tim problemima, s tim imati problema, nažalost, još jako... Jednu generaciju. Najmanje, da. Hvala puno još jednom. Hvala. Poštovani gledatelji, evo, bili su to još jedne hrvatske povijesne istine. Zaboravio sam spomenuti, izašla je druga knjiga Hrvatske povijesne istine, broj 2. Možete je nabaviti kao i ove sve ranije knjige koje ste vidjeli u promidžbenom programu na telefon 099 3996 011. Mi se vidimo idući tjedan, do onda moje poštovanje.